Lorene, pred domaćom publikom trofej. Dojmovi, svi ste isto pitali vjerojatno, ali osjećaj ne procijeni, pogotovo nakon male te neke rezultatske krize prije nekoliko natjecanja, vratili ste se i u vrhu ste puno. Pa rezultatska kriza je za vaterpolo jer smo navikli na veće rezultate, ali nismo mi bili u nekoj velikoj krizi kao što se to predstavljalo, jer vidimo da su neke reprezentacije u većoj nego mi, ali mislim da se vidilo ta neka nova energija te ekipe, da smo mlađi, da smo željni uspjeha i pred ovakvom publikom stvarno bilo je teško izgubiti snagu, jer kad padneš oni te dignu i mislim da smo to pokazivali u svakoj ovoj utakmici, pogotovo u knockout fazi gdje smo, s obzirom da je ogroman pritisak, vidjeli ste da su Mađari prije dva mjeseca u Mađarskoj izgubili to četvrtfinale, mi smo uspjeli sve te ključne utakmice, dić se odigra najbolje što smo uspjeli i pobjedi, mislim da smo u potpunosti zasluženo pobjedili, a dosta smo mlađa ekipa i dosta je svima to novo, tako da je, mislim da to ovaj uspjeh diže na još veću razinu. Kako bilo igrač na 10.000 ljudi? Ovo nisu česte scene, ovako predoliko ljudi gledali, što je to nešto? Ne, stvarno. I igrali smo mi u Mađarskoj na tom Arget Siget u finale i bilo je i tamo 7-8.000 ljudi, ali nema do zatvorenog bazena. Stvarno je akustična dvorana i sve nas je to dizalo. Zahvalio sam se publici na svakom intervju, opet ću se zahvaliti, jer rekao sam, kad smo padali, oni su nas dizali, čudesno nešto. Ja ne znam hoće li se to ikome od nas u karijeri ponoviti, da igramo pred domaćom publikom, pred 10.000 ljudi. Nadam se da hoće, ali zahvaljujem se još jednom svima i idemo slaviti. Zasluženi odmor? Nema velikog odmora, 2 tjedna, takav je naš sport. Iduća sezona će biti još teža, ona tamo olimpijska još teža, tako da 2 tjedna probat, razbistri glavu, ali mislim da će biti dosta teško nakon ovakvog uspjeha. Marko, titula je tu europska, ali kakav je osjećaj kad u više navrata 10.000 ljudi skandira Marko Bijač, Marko Bijač? Ma osjećaj, evo rekao sam malo prije za drugu televiziju, stvarno godinama sam na ovakvim natjecanjima, velikim svjetskim, europskim, olimpijskim igrama, ali ovo što smo mi doživjeli ovdje svi zajedno u Splitu tokom cijelog turnira, rekao bi pogotovo ove zadnje 2-3 utakmice, je nešto što ja evo nisam doživio, a mislim niko od ovih igrača koji su imali priliku nastupiti ovdje. Hvala od srca stvarno svakom navijaču koji nas je nosio, ovo je njihova ogromna zasluga i uživali smo svakoj sekundi koju smo proveli ovdje. Bilo je blago turbulentno razdoblje, rezultati su izostali, neki pritisak se stvorio, ali ste uspješno prošli kroz tu krizu iz jednu generacija i došli do vrha. Pa je, mislim, nije bilo lako, naravno, mnogi nisu vjerovali u nas, ali evo, mi smo stvarno, je bilo dugo ljeto, ja se ne sjećam ikad duže svjetsko prvenstvo, pa nakon toga ponovno krenut sve iz početka ovdje europsko, mislim da smo bili sjajno pripremljeni od fizički i psihički, evo, kao što sam rekao, mislim da smo na kraju zasluženo osvojili ovo veliko zlato. Osobni tvoj uspjeh, najbolji golman, uvijek nekako polaska, iako uvijek kažete da je to zasluga tima, ali potvrda dobrog rada. Pa je, ali evo, ova medalja je stvarno najveći uspjeh i nekako najveće zadovoljstvo i to je ono čemu smo sanjali, a ovo je nešto onako, ajmo reći, dodatno što sigurno imponira i evo, drago mi je, ali ponavljam još jednom, ovo zlato oko vrata je ono čega ćemo se svi mi, a i svi ovi navijači i cijela Hrvatska sigurno osjeća. Marko, dojmovi, to je jedno pitanje za početak. Evo, stvarno, ne znam šta bih rekao. Prvo, želio bih čestitati suigračima, trenerima, cijelom stručnom stožeru, pogotovo i Mađarom isto na odličnoj utakmici u finalu. Pred ovakvom publikom stvarno nije teško igrati kad su protiv tebe. Čak je bile mađarskih navijača, ali evo, naspram naših 9.000 ljudi nisu se čuli nimalo. I navijačima kroz cijeli turnir što su nas bodrili, stvarno velika hvala i što su vjerovali u nas, a to smo vidjeli odmah nakon polufinalne utakmice kad je bilo 700.000 zahtjeva za karte, znači znali smo da će arena biti puna, da će nas boriti do samog kraja i vjerovali smo jedni u druge i znali smo da to možemo i uspjeli smo. Je li ovo tvoja utakmica karijere? Pa sigurno, pošto imam 20 godina, sigurno je utakmica karijere, ali nadam se da će ih biti još.
Nema odmora puno. Nova sezona klubska počinje vrlo brzo. Kako se nakon novoga pribrati i krenuti novu kalendarski zahtjevnu sezonu? Pa evo, trenutno ne razmišljam sljedeću sezonu, nam samo kako proslaviti večeras, onda ćemo znati sve dalje. Zastava na kojoj piše Žuvela ekipa iz Retra. Yes. Došli su na polufinalnu utakmicu, nisam znao da su to napravili. I na kraju utakmice, kad sam vidio, srce mi je bilo ogromno i stvarno... I došli ih je 10-15 i stvarno velika hvala kao ostalim navijačima i oni su nas dobili do pobjede. Čestitke. Bila ovo teška sezona, neću te pitati za emocije, svi ste pitali, svi znamo odgovor. Igrali ste finalnu seriju s Jugom, igrali ste svjetsko prvenstvo, sad europsko. Jeste na izmaku snaga? Pa ne znam, za jedno jako tužan kraj sezone s tim porazom u finalu prvenstva, pa 104. mjesto na svjetskom prvenstvu. Bila je, mogu reći, velika jedna tuga. Čak ono, riječima neopisivo, jer smo se nadali naravno dvije medalje zlatu u prvenstvu i medalje na svjetskom prvenstvu. Evo, bilo je dosta teško, ali mogu vam reći da to na kraju nam dalo jedan dodatni poticaj, dodatni motiv da pred svom publikom u Splitu dokažemo, pokažemo koliko vrijedimo i mi da smo napokon svima to potvrdili, da više neće biti priče kao ova Hrvatska nije ekipa koja ne može igrati polufinala, da ovo nije sjena neke ekipe koja je bila prije. Naravno da nismo, nemamo možda mi kvalitete individualne kao što je bilo prije, ali smo sve to nadokladili nekim zajedništvom i jednom predivnom atmosferom i zasluženo došli do zlata. Što ste to poradili ovih mjesec dana, od četvrtog mjesta do prvog? Na čemu se radilo ako su uopće uspjeli išta raditi ovih mjesec dana? Pa jednostavno radili smo prije najviše od svega na fizičkoj spremi, na kemiji. Znali smo na kvalitetu, imamo, samo trebalo je malo da vremena više provedemo skupa. I prije svjetskog prvenstva 15. dana priprema nije bilo dovoljno za ekipu koja promijeni 8 igrača. Sad nakon punih priprema pokazali smo koliko vrijedimo, koliko možemo, koliko svaki pojedinac ovdje vrijedi. Zapravo, evo, ponavljam opet, usvojili smo zlato, apsolutno zaslužen. Čestitke još. Hvala vam.